stranu, stara kilaža nije predstavljala nikakav problem, no nakon blagdanskog prejedanja njegov život se promijenio. Utjehu je pronašao u jednoj maloj trgovini. Pojao sam toliko francuske i sarme da više ne mogu prići blizu majonezi bez da mi se povraća. Moj život je gotov. Vježbanje nije pomoglo. Gurao sam se do krajnjih granica. Napravio sam 3 čučnja, 2 skleka i još ona treća kak se zove. I nisam primijetio apsolutno nikakvu razliku. Mislio sam da mi je život gotov. Surfajući internetom sam naletio na nešto što se zove ljuta dijeta i vidio sam da je to preporučeno od strane poznatog šamana. Svidio mi se koncept jer je napisano na internetu koji je pun točnih i provjerenih informacija. I odlučio sam probati i mogu vam reći da sad grickam papričice non stop. Kile se naprosto tope s mene. Više nisam debelo prase. Znojim se i mast naprosto odlazi. Kako bi umanjio efekt znojenja, umjesto pudera stavljam prah od papričica. Poslovni život je jako težak. Stalno sam u pokretu, ali ne krećem se. Zahvaljujući Brutalero Scorpion ljutom umaku, jednog domaćeg proizvođača kojih nećemo reklamirati, više ni ne moram. Sve što radim je u sjedećem položaju. Čak i kada mijenjam kolege u dućanu. Dobar dan, izvolite. Više se ne vozim u tramvaju jer nema mjesta za sjesti. A masne naslage se naprosto tope. Jedem i više nego za vrijeme blagdana i stalno smišljam nove recepte. Evo, najnoviji recept je američka salata. Slanina umak od punomasnog topljenog sira s prilogom od čvaraka i kosane masti. Ohvala ti svemoćni šamane na ljutoj dijeti. Stvarno je revolucionarna. Ako kupite odmah, dobite i kosanu mast. I nože. I nože. Ti fakat nisi vježbani. Kako vježbani? Kaj vježbani?